Na području Bihaća poplavljeno je nekoliko objekata, a u Cazinu se izlila rijeka Korana. U Bihaću je Haris Domazet. Harise, kakva je situacija na tom području? Već smo čuli na početku dnevnika da je u Sanskom mostu proglašeno stanje prirodne nesreće. Tako je, Zana, rijeka Bliha iz Dena su se izlile i poplavile oko 50 stambenih objekata, a vodostaj rijeke Sane je u porastu. Upravo zbog toga je u općini Sanski most proglašeno stanje prirodne nesreće. Imamo izjavu načelnika općine Sanski most Farisa Hasanbegovića, pa predlažem da poslušamo šta je rekao. Najmanje 50 stambenih objekata se nalazi pod vodom. Sad je teško procijeniti gdje je voda već ušla na prvi sprat, a gdje je samo oko kuća. Tako da ono što smo mi do sada obišli, već definitivno imamo 10 objekata u kojima je voda već u kućama. I s obzirom, kažem, na trende, očekujemo da će se taj broj znatno povisiti u tog dana. Za sad rijeka Sana ne pravi nikakve probleme, zato što je ona još uvijek u svom koritu i prilično niska. Međutim, s obzirom na hidrometeorološke uslove koje očekujemo u narednih 20 sati, i tu svi imamo veliki strah da mogu doći, znači, nažalost, čak do ponavljanja 2014. godine. Ovako izgleda klokot u Bihaću. Mi smo danas prošli više gradova u oba entiteta, od Kostajnice pa sve do Bihaća, i nekako imam osjećaj da je najteža situacija u gradu Cazinu. U tamošnjoj gimnaziji je odgođena nastava zbog poplave, u Tržačkim Reštelima se izlila rijeka Korana i poplavila nekoliko stambenih objekata. U Stijeni se izlila rijeka Horljava, a most koji vodi prema Vilenjači je također poplavljen i ovo mjesto je odsječeno. U nastavku poslušajmo šta su nam rekli Cazinjani sa kojima smo danas razgovarali. Poplavilo, evo kako vidjeti, sve. Ušlo je i pod kuću, od 4-5 kuća je ušlo sve. Gdje se stanije i u pomoćne objekte. Do sada je najveća voda što se je desilo. Uvijek postoji još gore i već je sad za sad Božim rukama sve, Božja sudbina. Poplavila je Korana puno i šahtovi su zatvoreni, tako da se nalazimo u vodi. U Tržačkim Reštelima mjesna zajednica je poplavljena, stanovništvo je toliko od sada do... Ono što je dobro je svakako da se velike rijeke Una i Sana nisu izlile iz svojih korita. Trenutni vodostaj Une u gradu Bihaću iznosi 68 cm, a kritična tačka je tek na 100 cm, dok je vodostaj rijeke Sane u Sanskom mostu trenutno 327 cm, a kritična tačka je na 380. Toliko za ovo javljanje iz Bihaća. Studio.